U Širokom Brijegu je sahranjen ratni zločinac Mladen Naletilić Tuta. Preminuo je prije nekoliko dana u 75. godini života. Više u izvještaju Jovan Kenine Todorović. Sahrani je prisustvovalo oko stotinjak ljudi i mi smo jedan od rijetkih medija koji je uspio vidjeti. Dakle, zvaničnika na samoj sahrani nije bilo. To su bili uglavnom članovi porodice, ali i članovi njegove jedinice. Mi smo danas proveli dan ovdje u Širokom Brijegu, razgovarali smo sa građanima, pitali smo ih o Mladenu Naletiliću Tuti, šta je on za njih ovoliko skoro 30 godina poslije. Oni su nam rekli da je on učinio mnogo prema njihovom mišljenju za ovo područje i da je on za njih ratni heroj. Po meni rat nije trebao, ali ako je već bio, onda neko je mora voditi u tom ratu. Mislim da je ipak učinio za ovaj kraj. Trebali su nam takvi ljudi u ratu. E sad, šta je tu dobro bilo, šta je loše, ne ulazim u to. Heroj, da šta nego heroj? Kogod brani svoje heroje. Za mene je bio heroj. I svaka mu čast, jer koliko vidim na sve one, na bojišnice išao svugdje i tako baš se pokazao. Ne bi da komentiram ništa. Mladen Naletilić Tuta 2003. godine pred Haškim tribunalom osuđen je za ratne zločine, progon, ubistva i mučenje Bošnjaka sa područja Mostara i Jablanice. On je kao politički emigrant iz bivše Jugoslavije, dakle, prebjegao i vratio se ovdje početkom rata na ovim područjima, prvo u Hrvatsku, a nakon toga početkom rata u Bosni i Hercegovini. Vratio se u Široki Brijeg gdje je osnovao tu svoju jedinicu koja je brojala negdje oko stotinjak ljudi. Prema svjedočenjima iz Haškog tribunala, ti zločini su bili zaista gnusni ovdje na području Jablanice i Mostara. Inače, on je odslužio 2/3 kazne, nakon toga vratio se na područje Bosne i Hercegovine, a ostatak života proveo je na Blidinju, upravo na mjestu koje se nalazi iznad područja gdje njegova jedinica počinila najstrašnije zločine.